vide da ulažući energiju u ovaj prostor, cijeli svijet gleda na njih. Split je riješio svoj problem. To je Božja kazna za tu misao piramidsku. Ova zgrada je simbol Hrvatske. Ova zgrada je simbol Hrvatske. I ova zgrada će izvršiti onu funkciju koju je Svevišnji namijenio, a to će da će mladi u njoj uživati. Čujte. Živimo nam društvo na